Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Na početku još jednog izdanja Kronike Hrvatskog Podunavlja i ovoga puta pripremili smo vam zanimljive priče kako s onog barenskog dijela Podunavlja, tako i s ovog vukovarskog. Između ostaloga donosimo vam i detalje o tome kako je proslavljen Međunarodni dan djece ovdje u Vukovaru. U Vukovaru je obilježen Dan neovisnosti, a ovaj državni praznik ima posebnu težinu ovdje u Vukovaru, posebice na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata, na kojem je više od 900 žrtava koji su položili svoje živote na oltar domovine. 938 križeva na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata simbol je jednako toliko života utkanih u temelje hrvatske neovisnosti. Za grad heroje 8. listopada Dan neovisnosti poseban je datum. 25.6. kada je Sabor donio deklaraciju izdvajanju, o raskidanju svih državnopravnih odnosa sa Jugoslavijom, a onda pritiska međunarodne zajednice i monitoringa 3 mjeseca i 7. 10. 7. listopada dolazi bombardiranje svih gradova Vukovara, Vinkovaca i po cijeloj Hrvatskoj pa i Banskih dvora i 8. Sabor donosi odluku značajnu neovisnost Republike Hrvatske. Povodom Dana neovisnosti Hrvatske u Vukovaru su položeni vijenci i zapaljene svijeće. Na ovu obljetnicu pitanje koje se nameće jednostavno samo po sebi jeste da li smo na visini zadatka bili sve ove godine i što sve treba napraviti kako bi zapravo ta država bila na tragu onih ideala kakve su naši branitelji imali u Domovinskom ratu. Ovogodišnje obilježavanje hrvatske neovisnosti u Vukovaru proteklo je u jedinstvu, bez podjela. Nakon dana 204. brigade, legendarne brigade, ponovno jedna poruka na tragu ovog što sam govorio, znači da nam je potrebno jedinstvo, da je preteška situacija običnom čovjeku, malom čovjeku zapravo koji je onaj kamen ili ajmo reći kamenčić od kojeg je sazdana cjelokupna Republika Hrvatska i koliko su ti mali ljudi jaki, zapravo je jaka i Republika Hrvatska. Vukovar je oduvijek bio veliki simbol hrvatske slobode, a Vukovarci su jedva čekali kraj okupacije i neovisnost njihovog grada godinama nakon što je izglasano da je Hrvatska neovisna država. Najviše se zahvaljujemo svim onima koji su dali svoj doprinos u stvaranju samostalne Hrvatske, a najviše onima koji su dali svoje živote za domovinu Hrvatsku i na neki način nama dali jednu tešku obavezu stvaranja samostalne Hrvatske, kako željeli oni, stvaranje bolje Hrvatske. No iako neovisna Hrvatska sada ima još jedan zadatak koji je iz godine u godinu neispunjen, pronalazak nestalih. Nakon tih svih proteklih godina ostalo nam je još jedno, imamo državu, ali nemamo prijatelja i nemamo krivaca zato što ih nema. Mislim da zbog toga možemo biti nezadovoljni samo što u svojoj neovisnoj državi ne možemo doći do kraja i saznati i pronaći sva tijela i sahraniti ih na dostojanstven način na ovome krasnom groblju. Za neovisnost Hrvatske i pod hrvatskim grbom ginuli su hrvatski junaci, a svojim životima potvrdili su odluku iz 1991. kad je Hrvatski sabor jednoglasno donio odluku o raskidu državnopravnih sveza s ostalim republikama i pokrajinama SFRJ. Gotovo svakodnevno Vukovarci koji žive u državnim stanovima u vukovarskim naseljima suočavaju se s jednim, a to je sa posljedicama loše obnove. U pojedinim zgradama situacija je toliko loša da su se stanari iselili zbog vlage, pljesni i jednostavno u tim stanovima više ne mogu živjeti, a čini se kako rješenje neće biti skoro. Vukovarsko naselje Olajnica na jednoj od ljepših lokacija u gradu, no život na kućnim brojevima 9, 10, 11 i 12 daleko je od idealnog. Stanari gornjih katova razmišljaju kako sačuvati život i zdravlje u stanovima punima pljesni i vlage. U ovom stanu trebali su živjeti Senkini roditelji, sve su uredili, ali zbog vlage nikad nisu uselili. Ovo je stan mojih roditelja koji je, evo vidite kakav je, možete vidjeti sami. Unazad recimo navodi se neke 3 godine da je ovako, ali ovo je duže vrijeme ovako. To što se govori da se sređuje, krov je u pitanju koji nije u redu, nije dobro napravljen, obnova je sprovedena kako jeste, ko je pokrao novce, šta je bilo, to mene interesuje, priče. Mene interesuje da ja svoje roditelje smestim,
da ne žive kod mene. U zajednici smo zajedno. Znači, ovo je stan koji je nakon obnove obnovljen ponovo. Dva puta je krečeno, nameštaj je uništen, sve je sređeno, znači stan je bio kompletno uređen. Evo, pogledajte, možete pogledati o čem se radi i na što uliči. A šta će biti i šta dalje, kako, ali više nemamo živaca, ni roditelje, ni ja, da čekamo da će biti ovo, da će se krov, mene u suštini ne interesuje i mi želimo zamjenu ovog stana. Senkina susjeda do balkona ne može doći od plastičnih posuda koje moraju biti tu u slučaju kiše. Curio je i po zidovima, pa svjetlo pali kuhinskom kuhačom. Slučaj je ovo u kojem stanare ne zanima koji je kriv, već rješenje problema. Ne znam kog bi smatrala odgovornim, pravo da vam kažem, priče su kakve jesu. Svako nekog prebacuje loptu s jednog na drugog. Mailova se 1000 poslalo, što u Zagreb, što sam lično poslala, što niko nikakvi odgovori, bit će to sve čekanje. E, više čekanja nema, mene ne interesuje. Ako treba spakovati. Nisu ni ušli, stan je sređen i kompletno, kažem, trebali su ući da žive. Ali evo šta se dogodilo, malo pomalo počeo se dizati parket. Svaka kiša, komšinica zove sa drugog kata da ja dođem kupiti vodu. Cijela je priča počela još 2001. kad je obnovu zgrada na Olenici radila tvrtka Rad Đakovo, koja je 2001. otišla u stečaj, a godinu dana kasnije u likvidaciju. Tad smo upozorili, odnosno skrenuli smo pozornost tadašnjem ministarstvu i od tada se vuku prepiske. Znači, da bi 2009. 2010. kulminiralo izradom projektne dokumentacije, sanacije ovih krovišta od strane ministarstva, ali se ti radovi nisu nikad izveli. Znači, imamo neke prepiske jednog ureda za obnovu drugome i sve ostalo, ali radovi jednostavno nisu ugovoreni, nisu izvedeni. I dalje nije jasno kako je zgrada s nedovršenim krovištem mogla proći nadzor. To je stvar onoga koja je zaprimio zgradu i investitora i nadzornih inženjera koji su pisali izvješća. Znači, upravitelj to ono ne mogu komentirati. Mi smo upozorili jednostavno na nedostatke zajedno sa ovim ljudima koji su sad ovdje sa stanarima i pozivali smo, znači, te urede na neku doobnovu, odnosno na popravak tih radova. A mi kao upravitelj možemo raspolagati isključivo sredstvima koje se skupe u zajedničkoj pričuvi. A ta sredstva nisu dostatna da bi se radila investicija od par miliona kuna. Možemo, evo gledajte, evo vidite, gospodin Bradarić, ovdje smo napravili vatrogasnu mjeru prije 3 godine. Znači, ovaj dio krova, na zgradi je bilo nešto novaca. Provukli smo jednostavno ljepenku preko krovišta, zaštitili smo koliko smo mogli. Međutim, to je bila mjera koja je trebala biti možda par mjeseci, a ona je sad još 3 godine tu. Znači, i onda je iza toga trebala nastupiti obnova, odnosno iza toga su rađeni projekti i dogovarani radovi, ali nisu izvedeni. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava istaknuo je kako je ovo primjer kako se država brine o svojoj imovini, no i da ne misli sjediti skrštenih ruku, te će grad pomoći stanarima. Zapravo ta problematika i stanovi u biti jesu ili državno vlasništvo ili privatno, ovisno o fazi otkupa. I da grad tu izravnu ingerenciju, znači apsolutno nema nikakvu niti odgovornost za nastalo stanje, niti alate ili mehanizme na kojima bi mogao riješiti ovu situaciju. Ono što mi namjeravamo i što imamo volje, što smo iskazali namjeru, jeste pomoć na temelju sredstava od prodaje stanova, gdje su sredstva ograničena, pokušati na neki način ovo sanirati, ali prije uopće što dođemo do te faze i sanacije, razgovora o sanaciji, mi se znači moramo pozabaviti pitanjem zašto je do ovoga došlo, zašto su ovi stanovi obnovljeni na način kako su obnovljeni, zašto se sa njima gospodari na način kako se gospodari, znači da ih je još ne znam koliki postotak, ali u svakom slučaju jedna velika većina pod državnom ingerencijom i na kraju gdje je ta država koja je vlasnik, koja jednako kao ja, vi i svi mi što imamo svoje nekretnine, se brinemo o svojim nekretninama, tako se i država mora briniti o svojim nekretninama. A vidimo način na koji se brine i vidimo sada gdje je Vukovar zapravo u cijeloj toj priči po važnosti svim političarima, ministarstvima i tako dalje. Gdje su sada ta gospoda da rješavaju ovakve stvari? Gradske vlasti nedavno su predložile Državnom uredu za stambeno zbrinjavanje da se od prodaje državnih stanova 20% sredstava, a maksimalno 2 milijuna kuna, namijeni rješavanju ovog problema. Čekamo njihov odgovor ukoliko se oni slažu s tim našim kriterijima i će se u tom smjeru. Činjenica je da je ove godine, znači u doba povjerenika, utrošeno nekih 1.600.000 kuna za saniranje zgrada u Borovu naselju, tako da nije ostalo nešto sredstava za to, ali naravno da ćemo ići u ovom smjeru. Ovo je od svih zgrada, ove 4 su trenutno, znači, traže, znači, hitno saniranje.
Penava je dodao kako treba utvrditi tko je odgovoran za ovaj problem, te zašto nije ranije riješen. I stalno je i kroz medije bilo potencirano zadnjih godina stalno kako je grad Vukovar kao razglednica, slikovnica, kako je sve lijepo obnovljeno. Neki od nas smo ukazivali da je to jako trula priča cijelo ovo vrijeme. Znači da je priča izvana jako primamljiva, a kad se malo zagrebe ispod, evo vidite šta vidite. Upravo tu trulež i močvaru i propadanje. Pa se ja sad pitam zašto su se novci cijelo to vrijeme ulagali u ceste, mostove i staze, a mogli su se jednako tako, kako mi sad imamo namjeru, dio sredstava odvojiti za stambeni fond. Stanari s ovim problemom žive već godinama, no sada im je strpljenje na izmaku. Problem je ovaj krovište, kako vidite, znači šindra je otišla, stanovi cure svi redom. Ne mogu ljudi živjeti, ljudi ispod mene se iseli iz stana, kod mene nije toliki veliki problem koliko su ostalim stanima, to ste mogli vidjeti, jel, dolje ovim ostalim stanima, tako da je nemogući su uvjeti za život. Zbog neuvjetnih stanova mnogi odlaze iz ovog dijela grada. Ma dosta ljudi koji se seli, vidite to gospođu tamo u onom stanu koji je najgore, jel, ona se već selila prije 2 godine, 3 godine, mi tražimo obnovu, bilo šta se napravi, niko ništa ne radi. I dok upravitelj zgrade prebacuje lopticu odgovornosti na ministarstvo, u kojem u ovom slučaju vlada zavjet šutnje, sami stanari samo žele jedno, da imaju konačno krov nad glavom koji ne prokišnjava. Iz baranjskog dijela selimo se malo u ovaj naš slavonski, idemo do općine Antunovac. Projekt vrijedan 1 milijun eura, a riječ je o razvoju biciklističkih ruta i to one Pečuh, Osijek, Antunovac, Ivanovac, došao je do svoga kraja. Dakle, sve ono što je bilo zamišljeno sada je i realizirano. Antunovac je dobio nove kilometre biciklističkih staza koji će poslužiti građanima u onom svakodnevnom obavljanju obaveza i putu do Osijeka, ali isto tako i u turističke svrhe. Prvih 5 ugovora o subvenciji troškova ugradnje sustava obnovljivih izvora energije potpisano je u Belomanastirskoj gradskoj upravi s korisnicima koji su uspješno prošli na natječaju. Radi se o ugradnji solarnih panela, ugradnji peći na pelete, odnosno ugradnji energetski učinkovitih izvora topline u kućama. Interes građana za ovu mjeru je odličan, čemu pridonosi visoki iznos subvencije koji dijeli grad Beli Manastir i Fond za energetsku učinkovitost. Fond je odobrio sredstva u iznosu od 576 000 kuna, od toga 480 000 osigurava fond, 2,5% od tog iznosa, znači 20 000 kuna grad, a ostalo onih 17,5% korisnik. Na natječaju su prednost imale obiteljske kuće koje su energetski neučinkovite. Korisnici ove mjere koji su potpisali ugovore o energetski učinkovitom ulaganju u svoje domove izuzetno su zadovoljni. Pošto sam ja prošao na sunčanim kolektorima u stvari za toplu vodu i za pregrijavanje centralnog grijanja, smatram da mogu ostvariti jednu veliku uštedu koja će itekako dobro doći mom kućanstvu. Uštede energije iznose između 30 i 40%, a povrat investiranog novca očekivan je za maksimalno 5 godina. Ulaganje 43 000 kuna, znači dosta veliko ulaganje, ali ja vjerujem kroz određeno vrijeme, 4 godine ono najbitnije u stvari za pripremu tople vode i normalno za prigrijavanje, znači to je kad počne grijanje kompletno centralno, znači 10. 11. 12. mjesec i tamo negdje 3., 4. i 5. mjesec da će moći dogrijavati čitav sustav centralnog grijanja. 2 od 5 korisnika odlučilo se za mjeru potpore sustavu grijanja peletima. Isplativost je u odnosu na klasično grijanje drvima izuzetno velika. Sin mi ima izdanak pelete. On je ugrio onaj stan koji ja nisam mogu grijati sa loženjem i sa terom peći. Koliko otprilike peleta treba dnevno kad je zima da bi se ugrijao prostor? Pa, na primjer, jedan stan, sad ću ja reći za stan, 55 kvadrata, zavisi od zime. Jedna vreća 15 kg od jednoga do 4 dana. To je isplativo u odnosu na sve ostalo? Da, isplativo je. Grad Beli Manastir se i sam uključuje energetsku obnovu svojih zgrada, pa će i vlastitim primjerom demonstrirati dobrobiti ove mjere, kako za novčanik, tako i u smislu očuvanja energije. Za energetsku obnovu naše zgrade, ali isto tako i za zgrade bivšeg matičnog ureda, koje sada koriste udruge sa područja grada. Znači, za ta dva objekta smo isto tako od fonda dobili zeleno svjetlo da možemo krenuti i uz njihovu potporu u paritetu 82, znači 80% fond osigurava, tih sredstava 20% grad.
Prvih 5 ugovora samo je uvertira u potpisivanje i ostalih 6 koji su prošli na ovom natječaju, a slijedi i potpisivanje ugovora drugog natječaja, i to za obnovu fasada i krovišta za 25 prijavljenih korisnika. Vukovar su posjetili predstavnici izraelske Tahal grupe koji se bave između ostaloga i navodnjavanjem poljoprivrednih površina čak i u pustinji. I oni su bili jednostavno iznenađeni načinom na koji u Vukovarsko-srijemskoj županiji jednostavno nisu dovoljno iskorišteni potencijali koje imamo za razvoj poljoprivrede. Poljoprivreda je jedna od glavnih grana gospodarstva na samom istoku Hrvatske, pa se stalno iznalaze novi načini kako je učiniti prosperitetnom. Jedan od njih je i osnivanje Centra kompetencija za ratarstvo i povrtlarstvo Vukovarsko-srijemske županije. Našem razvoju poljoprivrede je izuzetno bitno povećati konkurentnost i proizvodnju i pojačati aktivnosti naših poljoprivrednih domaćinstva, OPG-ova, i ovo je prilika da osnivanjem Centra kompetencije za ratarstvo i povrtlarstvo, pilot projektima i suradnjom na analizi i realizaciji poljoprivredne proizvodnje na poplavljenim područjima. To su projekti gdje ćemo surađivati. Evo, mene veseli da radimo sa grupom jednom koja je najpoznatija, jedna od jačih u svijetu, Tahal grupa, i da zajednički sa znanjem, iskustvom njihovim i sa našim voljom i našim znanjem, jednim širim znanjem, gdje smo uključili poljoprivredni fakultet iz Osijeka, poljoprivrednu školu iz Vinkovaca, naše razvojne agencije, našu Hrast, poljoprivredne proizvođače, i svi zajedno sa Tahal grupom stvoriti uvjete za kvalitetnu, profitabilnu proizvodnju u povrtarstvu, voćarstvu i u ratarstvu. Iskustvo i znanje koje će preneti ovdje i u praksi zajedno poljoprivrednicima, mislim da ćemo stvoriti uvjete za razvoj poljoprivrede, što nam je i cilj i želja. Ta će se suradnja odvijati u 3 smjera, znači suradnja na razvoju Centra kompetencije za ratarstvo i povrtlarstvo koje Vukovarsko-srijemska županija priprema. Radit ćemo na početku na 2 pilot lokacije, na 2 OPG-a u našoj županiji, gdje ćemo ih izanalizirati, i gospoda iz Izraela će dati prijedlog ovoga na koji način oni mogu poboljšati svoju proizvodnju uvođenjem nekih novih tehnologija, novih sustava navodnjavanja i slično. U Vukovaru je potpisan ugovor između Vukovarsko-srijemske županije, Agencije za razvoj hrasti i izraelske Tahal grupe. Predstavnik Tahal grupe istaknuo je kako Hrvatska ima velike potencijale za razvoj poljoprivredne proizvodnje, no samo ako na vrijeme počne upravljati vodnim resursima te navodnjavanjem. Tahal grupa ima više od 60 godina iskustva za upravljanje vodama, a naša su iskustva vezana za ekstremne vremenske uvjete, poput poljoprivrede u pustinskim krajevima, u Africi, Latinskoj Americi te u Europi. Uz upotrebu visoko sofisticirane tehnologije, uvjereni su Izraelci, Hrvatska može proizvoditi dovoljne količine hrane za svoje potrebe, no i za izvoz. Stoga možemo puno ponuditi u razvoju ruralnih krajeva, od velikih poljoprivrednih sustava sve do malih obiteljskih gospodarstava, kroz primjenu suvremene tehnologije koja će omogućiti i malima da imaju više prinosa, da žanju više profita, te na taj način ostvare egzistenciju sebi, članovima svoje obitelji, no i da doprinesu društvu. Ovdje smo da radimo u suradnji sa društvom, akademskom zajednicom te lokalnim vlastima kako bi ostvarili glavni cilj, omogućili ratarima da postanu tržišno orijentirani i konkurentni u području proizvodnje hrane, kako bi imali za potrebe Hrvatske, no i izvezli u susjedne zemlje te cijelu Europu. Posjetit ćemo danas i poplavljena područja gdje će analizirati zemlju, poljoprivredno zemljište, gdje oni imaju stvarno dosta iskustva u drugim zemljama kako da se to područje revitalizira i stavi ponovo u funkciju. Aktivnosti su zapravo već počele u proljeće ove godine, već su jednu posjetu odradili gospoda iz Izraela. Mi danas isto idemo na te 2 pilot lokacije. Odabrana 2 OPG-a imat će jedinstvenu priliku i za konkretne savjete, koje bi inače skupo platili. OPG Bošković u Cerni i OPG Josipović u Privlaci. Već smo uzeli osnovne podatke i najosnovnije informacije o tome što oni trenutno rade, na koji način su uspostavili svoju poljoprivrednu proizvodnju, te ćemo u vrlo kratkom roku dati njima određene preporuke i na koji način oni to mogu naprijediti. Znači, naša dva OPG-a su praktički dobili već sad besplatnu konzultantsku pomoć koja bi ih možda u nekim normalnim okolnostima koštali do 100.000 kuna. Ono što je uloga Agencije za razvoj hrast je ta da ćemo kroz program ruralnog razvoja, koji će nam biti ubrzo dostupan,
osigurati kvalitetne izvore financiranja i pripremu projekata za male obiteljska poduzeća kako bi oni mogli povući jednostavno ta sredstva za razvoj i konkurentnost poljoprivrede. Izraelski partneri smatraju kako Hrvatsku čeka puno posla, no koji će se u konačnici višestruko isplatiti. Potencijal ove regije leži u iznimno kvalitetnom tlu koja je u drugim uvjetima poput vremena, no i samih ljudskih potencijala. Gledajući trenutnu situaciju uz uvažavanje svih potencijala, vjerujemo da proizvodnja može biti povećana, a samim time i njezina isplativost. Da proizvedete više od iste zemlje i sjemena, znači da morate koristiti tehnologiju kako bi povećali prinose. Tehnologija zahtjeva ulaganja, no sva su ona neophodna ako planirate ići u korak sa ostalim čimbenicima na poljoprivrednom tržištu. Morate usvojiti jednak nivo tehnologije, kao što je nivo samih OPG-a, te će na taj način osnažiti vlastitu proizvodnju, no i cijelu proizvodnju u regiji. Zaključeno je kako će u centru organizacija poslovanja biti usmjerena na pružanje usluge proizvođačima ratarskih kultura i povrća u selekciji i primjeni sjemena, određenih gnojiva, načina uzgoja te eksperimenata radi postizanja optimalnih rezultata proizvodnje. Jedna od tema kojima smo se također bavili, ali koja je isto tako i neiscrpan izvor novosti i ideja, jest i knjižnica Alata u Belome Manastiru. I po ovome pitanju, dakle, ima nekih novosti. Projekt je zaživio u svom punom angažmanu. Ovih dana dobili su i jednu zanimljivu donaciju, donaciju koja će im dobro doći pri sljedećem koraku razvoja knjižnice Alata, a to je podizanje plastenika. Od pokretanja projekta do današnjega dana knjižnica Alata ispunjava sva očekivanja, čak ih u pojedinim dijelovima i premašuje. Jedan od sljedećih koraka jest podizanje oglednih plastenika. To nije velika površina, to je čisto u stvari pitanje edukacije korisnika tog prostora. To su tri plastenika od otprilike nekih 15 kvadrata. Riječ je o zemljištu iza same alatnice na kojoj će plastenici biti smješteni iz praktičnih, ali i sigurnosnih razloga. Prvenstveno za članove koji budu odrađivali i naravno ako se oni budu osnažili da osnuju zadrugu, mi ćemo im vrlo rado pomoći i na taj način bar netko da bude zaposlen, što kaže, od žena, pogotovo Romkinja i socijalno ugroženih. U pokretanju čitave priče oko uzgoja dobro će doći donacija Hrvatske udruge mladih poljoprivrednika. Donirali smo trenutačno startno gnojivo za njihove plastenike. Također ćemo donirati i tekući program, znači za njihovu proizvodnju. Suradnja će se nastaviti i dalje, pomoćemo oko svih stvari koje možemo što se tiče donacije. To je i cilj same naše Hrvatske udruge mladih poljoprivrednika, kako bi potakli i promaknuli, znači, poljoprivredu i mlade. I u ovaj dio projekta, dakle, kreću malim koracima, ali i velikim planovima. Cilj dugoročni je da takvih donacija još dobijemo, ali je daljnji cilj da osnažimo socijalno poduzetništvo, znači da se osigura i plasman proizvoda na tržište i da taj plasman, da budu sredstva iskorištena za daljnje unapređenje proizvodnje, znači da to postane nešto održivo i nakon isteka projekta. I da to bude bude jedan početak jednog širega, znači, zapošljavanja, šire dobrobiti ne samo romske populacije, nego i socijalno ugrožene populacije koje je velik broj u Belom Manastiru. Do sad je sve skupa prikupljeno donacija u vrijednosti 5000 kuna, zahvaljujući brojnim tvrtkama i pojedincima. No naravno da trebaju još. Potrebe u knjižnici se mijenjaju sa promjenom godišnjih doba. Dakle, nekakav onaj sezonski alat se najviše koristi. Preko ljeta to su bile kosači trave, trimeri. Sada na jesen to su sjekire i alat za obradu drveta, motorke i tako nešto. U biti nemamo ništa posebno što bi izdvojili. Bilo kakva donacija je uvijek dobro došla. U gradskoj upravi zadovoljni su razvojem ovoga projekta jer im je cilj i bio da zaživi punom snagom kako bi s radom nastavili i po isteku predviđenoga roka od 7 godina. Da je ideja dobra svjedoči činjenica o njezinu širenju van granica naše zemlje, točnije u Srbiju i Mađarsku. Mi želimo naš projekt i ideju raširiti. Smatramo da je to veoma značajno i za Hrvatsku i naravno za naše susjede, jer evo zajedno smo napisali jedan koncept novo, to je sažetak projekta sa jednom školom za obrazovanje u Srbiji i evo sad danas nam trebaju doći naši partneri iz Mohača da to isto to radimo i u Mađarskoj, jer u Mađarskoj, to jest u Mohaču ima preko 4000 Roma, a u cijeloj Mađarskoj preko milion. I smatramo da s tim primjerom Romi mogu biti
primjer pozitivne mjere i naravno razbijati predrasude i stereotipe prema Romima da su, nažalost, neradnici i sve ono što je najlošije. Trenutno je učlanjeno više od 60 građana, s tim da alat mogu posuđivati i članovi njihovih obitelji. I nema potrebe da se u jednoj obitelji bude njih 5 članova, tako da mi to odradimo na dobrobit svih. I iskreno bi trebalo po meni još više se ljudi uključiti, jer malo su ljudi skeptični kada dođu ovdje, misle da je trgovina i da trebaju platiti. Ja evo i ovom prigodom pozivam sve zainteresirane građane da dođu, da vide što imamo i naravno da se uključe. Za nezaposlene i Rome je besplatna članarina. Naravno, moramo i održavati taj alat, tako da evo za zaposlene je 200 kuna. Što se tiče, znači, područja, nismo ograničeni samo sa Baranjom i Belim Manastirom, nego pozivamo ako netko treba iz Belišća, iz Bistrinaca, Osijeka ili bilo gdje dalje, da nam se slobodno jave i naravno da ćemo im biti na raspolaganju da im evo na neki način pomognemo sa našim alatima. Usprkos predrasudama koje je i Kostić spominjao, alat je sav na broju i u odličnom stanju. Do sada nismo imali nikakvih loših iskustava. Složenije alate na licu mjesta, što bi rekli, ovdje provjeravamo u ispravnom stanju da preuzmu. Naravno, kada vraćaju, isto tako pregledamo. I evo, mi smo prezadovoljni iskreno sa načinom korištenja i koliko ljudi dolaze i koliko paze na njih. Edukacije se također već odvijaju, bilo da je riječ o onima za rukovanje alatom ili pak za osnivanje zadruga. Za dobrobit svih stalno imamo neke edukacije, tako da smatramo da je to veoma bitno, pogotovo da ljudi, ne samo Romi, završe osnovnu školu kako bi mogli nastaviti dalje njihovo obrazovanje u smislu ono što nudi zavod, prvenstveno zavod je besplatno, znači još dobiju naknadu za završavanje jednostavnih zanimanja od pomoćnog kuhara, pizza majstora, slastičara i svega ostaloga. I naravno za naše aktivnosti, jer evo da bi rukovali različitim alatima, uvjet je bio da mora imati osnovnu školu završenu. Što se tiče belomanastirske priče, sljedeći korak je pronaći način da isfinanciraju stalni posao za osobu koja radi na izdavanju i povratku alata, da bi na taj način mogli produžiti i radno vrijeme koje je trenutno od 8 do 12 sati. U Vukovaru je obilježen Međunarodni dan djece i to na najbolji mogući način središnjom manifestacijom na Gradskom trgu, a pogledajmo kako je bilo. Maleni Vukovarci, posebice oni vrtićke dobi, već tradicionalno obilježavaju Međunarodni dan i tjedan djeteta. Tako mališani jedni druge uče koja su njihova prava neovisno o vjeri, nacionalnosti i boji kože. Bila je ovo prilika i da nas nauče koja su njihova prava. Što djeca imaju pravo? Da se ne smiju udarati. I što još? I da se ne smiju ošamarati. Da se ne smije skakati po sobi. I što još? I da se ne smije razbacati igraške. Šta je to Međunarodni dan djeteta? Plesane i pjevanje. I što ćete plesati i pjevati? Žabice. A daj mi reci kako si ti zadovoljna. Je se dobro ponašaju prema vama djeci u Vukovaru? Da. Neki su svoja prava proširili na neke druge društvene događaje unutar vrtića, no i samog grada. Imam pravo udati se za Tomu Đurića, a ne Anđela. Ja i Anđela ćemo se dogovoriti. Pravo je na fakultetu, ali je došlo i u naš vrtić. Imamo pravo igrati se s prijateljima, jesti malo čokolade i puno mandarina. Zamjenica vukovarskog gradonačelnika Marija Budimirova mi prigodom istaknula kako odrasli uvijek trebaju imati na umu da njihovi postupci imaju veliki utjecaj na život djece. U Vukovaru se već niz godina obilježava prvi tjedan u mjesecu listopadu, dječji tjedan. Kao što vidite, evo svi smo veseli kad vidimo ovu mladost na našim ulicama, na trgu, i ono, naravno, čim ih vidimo, dolazi nam, vratimo se svom djetinjstvu, sjetimo se da mi smo tu zbog djece i trebamo misliti o njima, o njihovim pravima i o svemu što radimo, voditi računa da njima i njihovu budućnost time određujemo. Moto ovogodišnjeg dječjeg tjedna glasi: ljubav djeci prije svega, odrasli imajte u vidu i naše prijedloge. Već tradicionalno, već dugi niz godina, društvo naše djece u suradnji sa dječjim vrtićima i osnovnim školama grada Vukovara organizira cijeli tjedan, znači dječji tjedan, a danas ćemo ovdje na Trgu Republike Hrvatske obilježiti njegov prvi dan, odnosno Međunarodni dan djeteta. Uz puno igre i plesa, Dan za dječje pravo u Vukovaru je tako postao čitav tjedan u znaku naše budućnosti, vukovarskih mališana.
Toliko u ovom izdanju Kronike Hrvatskog Podunavlja. Novi susret zakazujemo točno za tjedan dana kada će s vama kroz emisiju biti Biljana Kovačić. Lijep vam pozdrav!